Porodica Stojnić, Nataša i Siniša u februaru mjesecu ove godine dobili su tri sina blizanca, Strahinju, Sergeja i Alekseja. Ovi srećni roditelji ne kriju oduševljenje što su nakon kćerkice Marije dobili i ovu trojku. Gradonačelnik Prijedora Milenko Đaković posjetio ovu porodicu koja živi u Petrovom gaju na domak Prijedora i tim povodom uručio prigodne poklone, ističući da su trojke u porodici Stojnić jedna od ljepših informacija za čitav grad na Sani. Jer zaista je velika stvar i rijetko se dešava da se trojke rode, a grad Prijedor na neki način je želio da obilježi ovaj događaj i zato cijeloj porodici, posebno ovoj trojici malih dječaka, želim sretan, dugovječan život i da u zdravlju i veselju rastu u svojoj porodici, a neka ovo bude radost cijelog grada Prijedora zajedno sa nama koji smo danas ovdje kod Stojnića. Majka Nataša priznaje da je posla više, ali kao i svaka majka, sve svoje obaveze izvršava na vrijeme. Pa dobro, kao s jednim malo brže. Dobro je, nije toliko teško. Ona se zahvalila gradonačelniku Prijedora Milenku Đakoviću koji je posjetio ovu srećnu porodicu kojima je odmah po rođenju trojki donirao i kolica. Mnogo nam znači, isti dan kad sam rodila, gradonačelnik je nazvao supruga, pitao šta vam je najpotrebnije i mi smo izrazili želju da nam kupi kolica, što je on odmah učinio, naručio nas sljedeći dan i hvala mu od srca na tome i na ovoj posjeti. Oduševljenje zbog sreće koju samo rijetki dožive nije krio ni ponosni otac Siniša, koji je priznao da je uzdržavanje mališana teško i predstavlja veliku obavezu, ali kako sam priznaje, najvažnije od svega je to da su djeca napredna i zdrava. Presretni smo da je obaveza velika, jeste, da ima posla, ima oko njih, ali Bogu hvala, sve je u redu, sve je dobro, napreduju, rastu. Što se tiče izdržavanja i toga, jeste velika obaveza, ali ide nekako. Siniša, koji je po zanimanju frizer, navodi da nema redovna novčana primanja, te da bi u stalno zaposlenje bilo lakše izdržavati ćerku i tri sina. Zanimljivo je i to da se u blizini kuće porodice Stojnić nastanile rode, koje su na betonskom stubu svile gnijezdo, a mještani ovog kraja kažu da roda ima na još nekim mjestima u Petrovom gaju. Da li je to predznak da će još biti radosti u nekim porodicama koju donose bebe, pitanje je koje odgovor čeka.